Danas je ovdje u Gebelsovskom stilu izgovoreno nekoliko puta laž, a to je da DSA dopušta cenzuru. Prema tome, još jednom ću ponoviti, i kao bivša novinarka, akt o digitalnim uslugama nije akt cenzure, ali sloboda izražavanja ne znači istodobno slobodu govora mržnje. Nadam se da ćemo se svi složiti s time, i kolege s desna i kolege s lijeva. Međutim, nešto bih drugo htjela upozoriti, jednako tako i potpredsjednicu. Mislim da u izričaju moramo biti puno pažljiviji. Ne možemo govoriti o nezakonitom govoru mržnje ili o ilegalnom govoru mržnje. Dakle, ili je govor mržnje ili nije. Tako da vas molim da budemo vrlo precizni, dakle, bez ovih pogrešaka koje nam se događaju možda negdje u prijevodu. Što se tiče regulative, i dalje smatram da mi kao visoki stupanj demokracije koji smo dosegli moramo štititi naše demokratske vrijednosti. Stoga vas pozivam, nemojmo se služiti lažima, služimo se istinom, jer istina ipak na kraju uvijek pobjeđuje.